bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako napraviti fini kremasti kolač s pečenja, kolač za koji sam sigurna da će vas oduševiti, zato što vam neće trebati niti puno vašeg vremena, a niti tako puno namirnica. Ali prije svega, ne zaboravite se pretplatiti na Recipeci YouTube kanal i stisnuti ono malo zvono, tako da uvijek na vrijeme budete obavješteni o svim novim video receptima. Idemo mi sada na posao. Ovaj kolač radi se u nekakve tri faze, zato što imate tri komponente, pa prije nego što krenemo slagati podlogu na kojoj će se to sve skupa stajati, idemo skuhati kremicu. Idemo. Ovo je jedan jako kremasti kolač, znači krema se radi od mlijeka, od gustina, od šećera, od maslaca, ali ono što ga čini sasvim posebnim je jedan debeli čokoladni dio, znači radimo čokoladni ganaš. E sad, s obzirom da na ovaj kolač taj čokoladni ganaš mora biti lagano rasklađen, ne potpuno, ali taman dovoljno, idemo prvo napraviti njega. Znači, za čokoladni ganaš ili tu finu čokoladnu kremu treba nam 300 g čokolade. Ja koristim čokoladu za kuhanje, najčešće sa 43% udjela kakaova, ali naravno, ako koristite neku drugu, bit će sasvim ok. I pola litre slatkog vrhnja, znači odmah u posudu u kojoj će se to sve lijepo zakuhati. Stavimo čokoladu i slatko vrhnje. I sada samo na laganoj vatrici moramo to sve skupa zagrijavati uz ovako lagano miješanje. Cilj nam je naravno da se čokolada potpuno otopi i spoji sa ovim slatkim vrhnjem, ali ne smije prokuhati. Znači morate biti prisutni i morate biti pažljivi. Ovo je postupak koji će potrajati, recimo jedno 4 minute, mislim da mu neće trebati duže. Kako bismo ubrzali cijelu stvar, mi ćemo sada dok se ova čokolada otapa u slatkom vrhnju skuhati i kremu, jer kremica se mora prohladiti kako bismo u nju mogli dodati maslac. Znači na drugi izvor topline prebacit ću samo ovu posudu sa slatkim vrhnjem i sa čokoladom, a jedna posuda za kremu ide na ovu vatricu. Ulijemo skoro cijelu litru mlijeka, ostavimo jedan mali dio, pa otprilike 250-300 ml mlijeka koji ćemo pomiješati sa ostatkom, a ovo polako stavimo na vatricu da se zagrijava, jer u kipuće mlijeko moramo ukuhati ostatak smjese koja će nam biti kremica. Naravno, stalno usput imajte na oku slatko vrhnje sa čokoladom i svako malo to promiješajte kako bi se čokolada lijepo sjedinila. I evo ga, naš čokoladni ganaš je gotov. I sada kada se sva ta čokolada lijepo ovako spojila sa slatkim vrhnjem, dobijemo jednoličnu tamnu smeđu, glatku i prilično tekuću masu. Evo vidite kako to treba izgledati. Ono što sada moramo je ostaviti ovaj čokoladni ganaš ovako sa strane da se fino na stolnoj temperaturi rasladi, ali svakako imajte to negdje ovako pri ruci da kuhate kremu i svako malo promiješati kako bi se ravnomjerno ohladilo i kako bi se ravnomjerno zgusnulo. Idemo mi sada napraviti kremicu. Mlijeko samo što nije zakuhalo, idemo sada pomiješati gustin sa šećerom i vanilin šećerom. Sve točne namirnice, omjere, napisat ću vam dolje u opisu videa pa se svakako pogledajte. Znači promiješamo ove suhe sastojke i dodamo onaj ostatak mlijeka koji smo ostavili na početku i dobro sve izmiješamo. Najbolje vam je ovo raditi pjenjačom kako biste izbjegli stvaranje grudica. Čim ovo razmutimo, idemo sada ovu smjesu uliti u kipuće mlijeko. I naravno uz miješanje skuhati. Ovaj postupak također će biti prilično brzo gotov, zato što kuhanje gustina je u biti isto što i kuhanje pudinga, znači nekoliko minuta da se kremice zgusne. Naravno, moramo stalno miješati kako bismo izbjegli stvaranje grudica. Kada je krema kuhana, moramo je dobro ohladiti, a ohladit će se puno bolje ako je prebacimo iz ove posude u kojoj se kuhala u nekakvu plastičnu posudu, zato što ova posuda još uvijek zadržava vrelinu od kuhanja, pa će se prije ohladiti u nekoj plastičnoj posudi. A također vam je dobra opcija hladiti kremu tako da se posuda uroni u drugu posudu sa hladnom vodom i naravno neizbježno miješanje kako nam se ne bi stvorile grudice. Dok nam se kremica hladi i onaj čokoladni ganaš, mi idemo napraviti podlogu. Podloga su nam naravno mljeveni keksi, maslac, čokolada, kokos i nešto malo mlijeka. Pripremite si također lim ili okrugli kalup za torte što već koristite u kojem ćemo to sve skupa složiti. Znači ovo može biti i torta, tada radite recimo u okruglom kalupu za torte najmanje 24 cm promjera. Ili možete napraviti u obliku kolača kao ja danas, pa si iz tog razloga pripremite lim nekakve srednje veličine, otprilike 20x30 cm, neka bude nikako ne veći, jer u tom slučaju nećete imati dosta sastojaka. Keksima odmah na početku dodamo kokos.
čokoladu bijelu nacrganu na male komadiće ili nacrganu na kockice, kako hoćete. Možda dobra je opcija i naribati čokoladu, ali evo, ovaj put ja sam je nacrtala. Znači, to su sad nekakvi suhi sastojci, to sve skupa ovako dobro izmiješamo. I sada dodamo mokre sastojke. Mokri sastojci u ovom slučaju su otopljeni maslac i mlijeko. Sve skupa jako dobro promiješamo kako bi se svi ti sastojci lijepo prožili, kako bismo mogli napraviti onako jednu finu kompaktnu podlogu. Kada su se svi sastojci ovako dobro sastavili, spojili, postali ravnomjerno vlažni, idemo ih istresti u podlogu u kojoj ćemo raditi kolač. Znači ovako. Sada to lijepo rasporedimo preko cijele površine. Onako, gledajte da bude ravnomjerno, kako bi naravno cijela ta površina i podloga na svim dijelovima bila jednako debela. I sada moramo podlogu dobro natiskati, najbolje vam je to raditi ili ovako jednom čvršćom žlicom, a može se to raditi i uz pomoć čaše nekakve, znači lijepo sve utiskati. I evo ga, podlogu smo natiskali, ona mora biti fino onako tvrda, kompaktna. I sada moramo samo sačekati da nam se i krema i onaj čokoladni ganaš ohlade kako bismo sve skupa mogli završiti. Za to vrijeme ovu našu podlogu pospremit ćemo u hladnjak, neko ona fino čeka svoje vrijeme, a to će biti jako brzo, nekakvih 10 minuta, samo da se sve dobro rashladi. Ok, sada kada su nam se kremice ohladile, kolač samo što nije gotov, moramo za ovu bijelu kremu omekšati malo maslac. Maslac je bio u osobnoj temperaturi i sada kada se ono tako malo smekšao, dodamo mu jednu žlicu šećera u pravu i prvo ga dobro izradimo sa mikserom. I sada ovako izrađeni maslac dodamo u ovu ohlađenu kremicu od mlijeka, gustina i šećera. I sada opet sve dobro izradimo mikserom. I sada možemo završiti kolač, krema je spremna. Znači, nakon miksanja još jedan put je dobro proći ovako kroz cijelu kremu skroz do dna, kako ne bi baš ništa ostalo na dnu onako nepromiješano. I sada na ovu ovako pripremljenu podlogu jednostavno izlijemo tu bijelo-žutu kremicu, poravnamo. I sada nam je na redu ovaj prohlađeni ganaš koji je još uvijek ovako prilično tekuća masa i samo ga izlijemo. Morali smo sačekati da se ova čokoladna kremica prohladi zato što nam je ova donja krema bijela sa maslacem, pa da smo stavili skroz vruću ovu čokoladnu kremu, onda bi se maslac baš onako razdvojio, a to ne želimo. I to je to! Naš kolač je gotov. Lagano sad samo ovako protresemo kako bi se rasporedilo po cijeloj površini i to je to. Ono što sada moramo je ostaviti ovaj kolač da se jako dobro rashladi. S obzirom da je sve prohlađeno već na stolnoj temperaturi, možemo ga odmah staviti u hladnjak i neka bude u hladnjaku najmanje 4 sata. Baš se mora dobro rashladiti kako bi se kreme baš onako fino stisnule da se on može izrezati na fine kocke. Toga uživate u prefinom okusu. Ja se nadam, ljudi dragi, da vam se ovaj recept svidio, da ćete ga probati napraviti što prije. Naravno, budite s nama i neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!